Od danas pa sve do 11. svibnja Pula će svojim građanima ponuditi niz događaja, a povod su nadolazeće svečanosti obilježavanja 1. svibnja Međunarodnog praznika rada, 5. svibnja 74. obljetnice oslobođenja grada Pule i Dana grada Pule, te 9. svibnja Dana Europe. Bogati program koordinira javna ustanova Pula Film Festival. Ove godine imamo 67 programa, 20 programa više nego prošle godine, 45 organizatora različitih programa na 30 lokacija. Dakle, odaziv svih udruga, javnih ustanova koji su dali svoj doprinos ovom obilježavanju i svetkovini samog gradskih manifestacija je zaista jako velik i svi su si dali truda, od najmanjih do onih programa koji su namijenjeni za najstarije, tako da zaista vjerujem, kao što je zamjenik rekao, da će svako naći nešto za sebe. Na programu će se pronaći brojne predstave, nastupi plesnih skupina, otvaranje izložbi, festival cvijeća, 55. pulska regata, video mapping projekcija na forumu, tjedan za mlade i slično. Veliki dio publike privući će i besplatni koncert 5. svibnja u Istarskom narodnom kazalištu pod nazivom Puli s ljubavlju, koji će biti posvećen Oliveru Dragojeviću. Isti dan održat će se svečana sjednica gradskog vijeća na kojoj će biti dodijeljene nagrade i priznanja. Gradski laureati već su poznati. Nagrada za životno djelo, za nagradu grada Pule, dobiva pulski umjetnik Fulio Juričić. Druga nagrada je grb grada Pule za posebna postignuća u prethodnoj godini, znači to je 2018. Tu je pulski arhitekt Bruno Juričić. Povelja grada Pule dobiva Zavod za hitnu medicinu Istarske županije, a dvije su nagrade kao počasni građanin, profesorica Irena Zavrh, te posumno, kao što je ravnateljica rekla, gospodin Oliver Dragojević, koji je sa brojnim humanitarnim koncertima beskrajno zadužio naš grad. Obilježavanje Dana grada dobra je prilika i da se rezimiraju hvale vrijedni projekti. Naravno da ćemo tu istaknuti ono što je možda našim sugrađanima, onima najmlađe dobi prema kojima se uvijek nekako i sve naše aktivnosti su najviše i usmjerene, izgradnja javnogradskog bazena, kompleksa bazena, gdje smo evo napokon omogućili i sportašima tog sporta, te zanimacije, adekvatne uvjete za bavljenje sportom. Detaljan program možete pronaći na web stranicama grada Pule.